Ovaj tjedan su obilježila događanja oko Binance-a i danas vam neću prepričavati sam događaj s kojim ste vjerojatno već svi upoznati, već ukazati na neke detalje koji su važni za nas, a ovaj događaj sa Binance-om nam samo to još potvrđuje. Osvrnut ćemo se malo i na cijenu Bitcoina, tradicionalna tržišta i još neke sitnice, kao i mali update sa ovog kanala. Jeste spremni? Pa krenimo! Dobrodošli u novi kripto pregled. Kao što već i vrapci na grani znaju, CZ odstupio s vrha Binance-a, platit će i kaznu, a kao što vidite Binance i dalje radi. No iz ovog događaja možemo izvući nekoliko zaključaka. Mnogi su zastrašivali u posljednje vrijeme sa Binance-om, kao što i sami znate. Ja na ovom kanalu nikad nisam, jer se ne bavim zastrašivanjem i širenjem panike, no sad da je Binance recimo pukao ili pukne sutra, preko sutra, za godinu dana, što sad? Prvo i osnovno, fokusiraj se na ono što možeš utjecati, a ne na ono što ne možeš. Recimo, ja već neko vrijeme nemam ništa na Binance mjenjačnici, a čak i onima kojima više vjerujem, nemam ni kod njih puno. Držim se i one, ne stavljaj sva jaja u istu košaru. Nemam ni izloženost prema BNB-u i na taj način sam minimizirao eventualne posljedice, čak i da dođe do nekog lošeg događaja. Da li bi tržište potonulo ili ne, ja na to ne mogu utjecati. No ovo su radnje na koje mogu. Drugo, ono što je važno u ovoj priči jest gdje je cijena. Pazite ovo, uz cijelu tu priču, paniku i neizvjesnost, short term holderi prodali 1,5 milijardu dolara vrijednosti Bitcoina, a pogledajte cijenu. Bitcoin jedva pao ispod 36.000 dolara. Pogledajte ovu tjednu svijeću, pritisak kupaca gura cijenu gore. Da se ovo dogodilo recimo prošle godine u ovo doba ili možda i ranije, Bitcoin bi pao bez problema 20% u jednom danu. Pokazuje samo da je tržište bullish i da su kupci spremni platiti i više cijene jer očekuju daljnji rast. Treće i ništa manje važno jest drama opet oko centralizirane mjenjačnice. Upućuje opet na fokus na decentralizirane mjenjačnice. Eto, samo moje mišljenje da jedan coin iz te skupine u portfoliju ne bi škodilo imati. Događaji nam sami daju odgovore. Hoće li neka mjenjačnica propasti, pasti na 3. mjesto, 10. Da li je ovo dobro ili loše za industriju? Da li je ovo namješteno da se otvori put za novog igrača i odobri ETF? Koje su zakulisne igre? Ne znam. I niti me nije briga, niti ja mogu utjecati na to. Ono što ja mogu pokušati iskoristiti informacije koje sam dobio i u ovom slučaju, kad su nešto cijene pale, otići u shopping. Da li je to bila dobra odluka ili prosudba, vrijeme će pokazati. Za sada više izgleda da je bila nego da nije. I to je to. Ali ajmo mi na jednu malo neozbiljniju temu. Jeste li znali da Bitcoin više nije kriptovaluta broj 1? Šalim se. Danas otvorim ja CoinGecko. Kad imam što vidjeti. Skoči na prvom mjestu Stride Staked Injective sa ovim market capom. Ljudi moji, povećanje vrijednosti tržišta preko 82 milijuna %. Ovaj glitch je vrlo brzo ispravljen, ali htio sam ovjekovječiti ovaj trenutak da ne mislite da haluciniram. Da, negativnosti. Bilo je u komentarima da se opet prognozira neki Black Swan event. Opet ću ponoviti, takvi eventi se ne prognoziraju, odnosno šta se dešava? Neki ljudi žive od engagementa, žive od loših prognoza godinama. Evo vam primjer u traderskom smislu CryptoCapo. Pogledajte, on još uvijek očekuje Bitcoin 12.000 dolara. Ali takve grupe recimo općenito pa prodaju neke tečajeve, članarine, super događaje i tako dalje i dok si u strah i paniku, u biti prognozirajući taj neki Black Swan event, imaju svoju skupinu ljudi, imaju svoju publiku i žive od toga. Dakle, imaju veliku pažnju i na taj način zarađuju. Da li su stvari dobre u svijetu? Nisu, ni blizu toga i o tome bi ja imao satima i satima što pričati.
Ali čujte, ovaj kanal je o kriptovalutama. Ne zanima to svakog, je tako, ko je došao tu zbog kriptovaluta, sada mi pričamo o, ne znam, nekim drugim događajima. Ali ti isti ljudi koji su jednom i pogodili neki takav događaj, ne znači da će to uspjeti i drugi put. Odnosno, jednom kad ga pogode, za godinu, 2, 3, nebitno, reći će, to sam ti ja rekao. Znate ono, ne kažu uzalud da je i pokvareni sat 2 puta dnevno točan. Što se tiče cijene Bitcoina, sve više manje po starom, kao i prošla 2 kripto pregleda, tako da se tu neću ponavljati. No ono što je ohrabro je upravo ono što smo i malo prije govorili, je pritisak kupaca, što se lijepo vidi na ova 2 zadnja tjedna, da su fitilji svijeća prema dolje, ali su nešto duži. Dakle, cijenu guraju gore, dakle, vrlo brzo se pokupuje čim nešto malo padne. Što se tiče tradicionalnih tržišta, možemo pogledati i S&P 500 koji je lijepo odradio povratak prema gore, što smo već govorili i da očekujemo. Pred njim je prilično jak otpor, tako između 4550 do 4600 i tu treba biti oprezan. I vidjeti u slučaju da ne probije tu cijenu, da li će se ona samo konsolidirati ispod ili će se jako odbiti prema dolje od te cijene. Mi naravno želimo ovo prvo. Sad, još par riječi od mene za kraj. Dakle, jučer sam imao moj liječnički pregled i zato jučer nisam snimao. I dalje sam zdrav, tako da idemo zajedno razvaliti ovaj bul. Odnosno, idemo još jačim tempom, što ćete uskoro vidjeti i po videima. Napokon je stigla i nova oprema, pa sad to treba malo posložiti da mogu što prije početi snimati, kao što sam obećao. Ali naravno s ciljem da se ne gubi i na kvaliteti. Jer to mi je cilj, znači ne želim samo kvantitetu bez kvalitete. Jer ja sam mogao svaki coin koji ste napisali da pogledam, malo pogledat 5-10 minuta i reći dobar je, samo da odgovorim, vi zadovoljni i to je to. Ali to nije moj stil, to nisam ja. Imao sam i dosta vaših prijedloga da biste htjeli podržati kanal ili kroz neko članstvo ili donaciju i u ponedjeljak ću vam točno priopćiti što i kako sam odlučio, a opet tako da nitko, ali baš nitko ne bude zakinut. Newsletter, kako sam obećao, je bio i biti će isto uvijek i zauvijek besplatan. Eto, toliko od mene za danas. Pišite slobodno svoje prijedloge u komentarima i naravno i na video i na ovo razmišljanje. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!